Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Bok, ja sam Ida i molim vas i dalje klikajte na portal svjetljepote.hr. Dugogodišnji je izlagač na sajmu Cosmetic News i tvrtka Lah iz Velike Gorice. Osnovana 1993. godine, jedini je hrvatski proizvođač kozmetičkih uređaja. Bavimo se isključivo proizvodnjom, razvojem i distribucijom uređaja za medicinu, dermatologiju i kozmetiku. Prvog dana sajma stručni predavači tvrtke Lah održali su zanimljivo predavanje pod nazivom Rješavanje problema strija kombinacijom metoda. U tome smo pokazali kako je vrlo jednostavno kombinirati aparat Creodin Supreme sa kozmetikom Genesis u svrhu rješavanja strija. Tretman se radi o nekoliko koraka. Prvi korak je čišćenje kože, nakon toga primjenjujemo EZ CO2 gel, nakon toga radimo unos seruma, kombinaciju sa rollerima, završavamo sa kremom i na kraju primjenjujemo Creodin Supreme u modu hlađenja na temperaturama plus 10, cirka 10 minuta. Koji su učinci ovog tretmana? Oksigeniziramo tkivo, izuzetno nahranimo taj dio tkiva, što daje energiju za samu regeneraciju, a pomoću rolera stvaramo kolagensku indukciju koja dodatno boosta rezultat. Na izložbenom prostoru tvrtke Lah posjetiteljima su predstavljeni noviteti. Predstavili smo novu liniju kozmetike Genesis za suzbijanje strija. Riječ je o jednom cijelom kompletu koji se sastoji od gela, od posebne CO2 maske, od seruma i od završne kreme. Naravno, na sajmu je prikazan i uređaj Creodin Supreme, najprodavaniji uređaj tvrtke Lah u 2013. godini. To je uređaj koji objedinjuje dijatermiju, krioterapiju i takozvani Fiber Fitness, odnosno termodinamičku terapiju. Ovim prirodnim, neinvazivnim procesom zagrijavanja i hlađenja tkiva moguće je ukloniti nepoželjni celulit i masne naslage, vratiti koži tonus i zategnuti je, potaknuti stvaranje kolagena ili smanjiti podbradak, a sve to uz pomoć nekoliko različitih metoda, od kojih su se posebno učinkovitima pokazale kriolipoliza i termodinamička terapija. Zbog njegove multipraktične sonde, ovaj je uređaj moguće upotrebljavati i kao nadopunu u radu nekih drugih aparata i metoda, a njegovu su učinkovitost već upoznali brojni i zadovoljni klijenti. Za svoje je stalne, ali i potencijalne buduće klijente, tvrtka Lah pripremila različite promotivne ponude i načine financiranja. Ove godine svojim klijentima smo odlučili ponuditi jednu kompletnu priču vezano za financiranje prilikom kupnje aparata. Riječ je o jednom protokolu Cost Benefit 4S, više o tome saznaće putem medija. Sajam Cosmetic News opravdao je očekivanja, a nova se lokacija pokazala ispravnim odabirom. Postoji adekvatan, velik, prozračan, posjećenost je dobra, ljudi imaju jako dobra pitanja, interakcija nas i naših potencijalnih klijenata je jako dobra, tako da mislim da je ovaj sajam koji će nastaviti svoju tradiciju. Zaključimo, predstavljanjem na ovogodišnjem sajmu Cosmetic News ponovno je potvrđena profesionalnost poslovanja tvrtke Lah, jedinog hrvatskog proizvođača kozmetičkih uređaja, čije inovativne ideje i kvaliteta ponude osvajaju tržište regije.